Jasmin Imamović, predsjednik asocijacije Mostovi prijateljstva. Možete li nam reći malo o ovom projektu danas? Dakle, evo, izuzetno sam zadovoljan i sretan što sam danas prisustvovao svečanom otvaranju kulturnog centra Altidang u Visokom. Dakle, ja vodim jednu nevladnu organizaciju koja radi na jačanju prijateljstva i bratstva između Republike Turske i Bosne i Hercegovine. Evo, prije dva dana smo bili suorganizatori dana djeteta u Zenici, gdje je bilo 6000 dječaka i djevojčica čitave Bosne i Hercegovine, gdje smo promovisali prijateljstvo i bratstvo između dvije države. Evo, danas smo ovdje i drago mi je da se nastavljaju ovakve aktivnosti i da ovaj kulturni centar koji je napravljen, da će sigurno biti koristi prije svega mladim ljudima na promociji kulture, tradicije i prijateljstva između dvije prijateljske i bratske države. Možete li vam reći koji još projekata ima na povezivanju između Bosne i Hercegovine i Turske? Dakle, mi realizujemo projekte kada je u pitanju promocija kulture, tradicije dvije države. Promovišemo također prijateljstvo između općina, radimo na lobiranju da se određene općine iz Bosne i Hercegovine Republike Turske pobratime. Također sa drugim nevladnim organizacijama iz Republike Turske imamo partnerske odnose gdje smo potpisali memorandume o saradnju. Obilježavamo državne praznike Republike Turske u Bosni i Hercegovini i državne praznike Bosne i Hercegovine u Republici Turskoj. Čak smo realizovali nekoliko kulinarskih čuda, tako smo napravili u Istanbulu prije dvije godine najveći bosanski burek na svijetu, 5 metara prečnika. Realizujemo promocije knjiga, često putujemo u Republiku Tursku, idemo na festivale folklora i evo, drago nam je što smo ovdje u Visoko, u našoj susjednoj opštini, naše sjedište u Zenici, smo svjedoci jednog velikog, najvećeg projekta, najvećeg kulturnog centra sigurno na Balkanu, koje je Republika Turska i općina, neka od općina iz Republike Turske realizovala u Bosni i Hercegovini. Da li ste zadovoljni sa suradnjom Bosne i Hercegovine i Turske? Da, svakako, prezadovoljan sam. Ona svakako može da bude bolja, obostrana, ali vrijeme će pokazati da je Republika Turska najbliža Bosni i Hercegovini i obostrano da je Bosna i Hercegovina najbliža Republici Turskoj. Hvala vam puno. Hvala vam.